što je ono bilo radi ovog danas koje je moglo biti, a rećemo, a i želimo i bolje. Čestitam svima Dan branitelja 7. svibnja, koje na simboličnoj razini iznimno sam zadovoljan što je taj dan. Naime, šta je bilo 7. svibnja? A prije toga kazat ću vam, kroz moje razmišljanje, sigurno svi u vas, pa i oni koji nisu ovdje isto razmišljali, nas kao korps Hrvatskog, ne u Bosni i Hercegovini, nego svugdje. Prvi demokratski izbori su bili strašna opasnost za bivšu Jugoslaviju koja je bila takva kako je. Na simboličnoj razini je Zdenko već spomenuo te mračne oblake mošti cara Lazara, ugodno šta zna šta sve događalo, a mi smo uopće došli baš u oči te 91. 12. koliko mi sjednica je bila. I to, eto, nakon određenog vremena upoznavanja sa, tada doktor Šantić je bio predsjednik općine, i on će meni primu predaju. A ja ko samouk i političar, misli se šta će biti ta samopredaja, ta predaja vlasti. Kasa jedna ima u općini, misteriozna, otvori je i to je primopredaja. Izvadi mi jednu kovertu, da se misli šta je koverta. Otvori je, izvadi, to je prva, ona se otvara. Ona potiče sve druge, sustav je napravljen, obrane. I to je dobro. Samo ja to nisam držao nešto posebno važno, jer ko je mislije da će biti nemir, da će biti rat, to nije niko nije. Primislimo ima, bez obzira na opasnosti koje je Jugoslavija i Beograd prijetila ta demokracija. Ja nisam ni mislio da smo mi tako baš opasni strašni. Ali pokazalo se da jesu. Da jesu. Prvom prilikom se ja taj plan obrane izvadio iz kase i bacio. Šta će nam dobiti? Međutim, zakazana sjednica tog 7. svibnja koji je spomenut, evo, Dan branitelja uzeli ga, sebi za dan. Mi smo uobičajeno redovnu sjednicu zakazali u 10 sati. A to se iznenada dogodilo za ustavljanje tenkova istog tog dana, pola sata ranije, u 10 sati, 7. svibnja. Dakle, mi danas mi to zovimo, ali dan je 7. svibnja. Dakle, mi smo bili za mir. I otoliko mi je draže što je Dan branitelja poruka mira. Pa i na tom pologu kad zaustavljeni ti železo, ti tenkovi, naoružani smo bili samo voljom, usudom. Ja to ne bi zvao hrabrosti, to je ludost. Kakva hrabrost? Ludost. Stati tenkove naoružane, spremne za pucat. To smo pokazali kasnije. Tom cestom se doli pivala, žene se organizirale, pivale, ovo je cesta mira. Bilo je kako je bilo, nećemo sve u detalje dolaziti, ali mi je drago da je to Dan mira, Dan branitelja. Vidjeti sve ono i ovo što je i gospodin Ćosić spominjao na simboličkoj razini, i možda i Balbane i sve drugo što se događalo nismo mi baš čekali. Samo organizirali smo se, nismo nikog nikazivali, mi u Širokom Brigu smo to poprilično onako koliko smo znali diskretno raditi. I ne baš na pamet, evo Ivan je donio plan, bivši koje su stručnjaci napravili, kako mi sa lovačkom puškom izaći da punkt, da nam ne bi zauzeli kvote koje su strateške, pa da moramo seliti iz Širokog Briga. Pa i dogovarali smo se na široj razini predsjednici općina kako pristupiti obrani. Iz tih sastanaka došlo je
do te da se moramo organizirati, pa je osnovana Hrvatska zajednica Herceg-Bosna. Organizacija je išla gdje smo god mogli, u Bosni i Hercegovini, pa i, nažalost, tamo gdje Hrvati iz određenih razloga nisu se mogli, ili nisu znali, ili nisu htjeli se organizirati. Sunca mi ih nema tamo danas. Ili ga vam, ili se poneko vrati. A i nije im se drago ni vraćati. Ono što kažu nije baš samo iz Republike Srpske. Tamo gdje su armija u drugom ratu, mi smo dva rata prošli. U drugom ratu, Bošnjacima, skoro je više Hrvata odselilo nego iz Republike Srpske. O mojoj paušalnoj informaciji, dakle, ne ograđujem se, ali to se pročita. Hrvatska zajednica morala je organizirati život na ovim prostorima kroz Republiku Herceg-Bosnu. Na svim, za one koji optužuju, memorandumima Hrvatske Republike Herceg-Bosne pisalo je dole ispod Bosne i Hercegovine. Nismo mi ti bili koji smo razarali. Međutim, nismo mi mogli u većinu krajeva gdje Hrvati živjeli doći. Morali smo se organizirati. U svakom smislu. Obrazovanje je funkcionalno, škole su radile, plaću primali nastavnici. I zbog te organizacije zaštite života, još uvijek Karen Daytonom je završio rat, ali nije došao. Hrvatima još uvijek, evo vidimo, na neki način moramo ustrajno se izalagati. U Hagu se to sudi, oni koji su zaštićivali svojim odlukama život, a optužuje ih se kao da su nečiji ugrozavali. Ja sam spomenuo da smo mi cijelo vrijeme na simboličnoj razini bili za mir, kroz sve. Primajući izbjeglice iz svih krajeva, pa ovdje se na našoj akademiji rađale bošnjačka djeca, recimo, u porodnijeku. Pomoć stigla u svaki kraj Bosne i Hercegovine iz širokog kriza, zahvaljujući Brajevu. Zato što je cijelo svijeta na njegovu adresu izdano. Specare, gospodarstvenici su isto nešto radili, jedino ima zamjerku organizatorima, pomalo, a i mi često smo morali zadrati. Svi širokobrižni gospodarstvenici trebali slaviti dan branitelja skoro žešće nego branite. I treba to u organizaciji potruditi se da oni budu uvijek. Sve smo činili da funkcionira život besprijekorno. Pa nismo mi zamjerali gospodarstvenicima. Treba to. Pa radi toga smo sve i radili da bi bilo ovo danas. Ali i bolje nego što je. Bar. Svi ćete se složiti, ja mislim. Iako detaljno se možemo tražiti gdje bi zamjerali kome, ali u globalu, Bogu hvala, ide to. Da bi taj vlak išao dalje, morat ćemo zajedno, ja sam kazao, naraditi u kotače te pomagati da se vrte, da ne vrte jedni u jednu stranu, drugi u drugu. Da u jednom pravcu se kotrljaju, pa će biti valjda i bolje. Nije priča završena. Neće nikad biti završena. Jer je život. To je život. A mi smo se borili za život. I to nije na život. Isto razloga mi je drago da je Dan branitelja Širokog Brijega 7. svibnja s porukom koji će odašiljati uvijek porukom mira. Posao nama nije završen. Evo, spominju se izbor, izborni zakon i tako dalje. Imali smo neki luftova praznog hoda koje smo mogli možda kroz politiku bolje iskoristiti. Međutim, to je šta je. Činjenica je da su Hrvati Bosni i Hercegovini entitet, ma kome to bilo krivo. Samo ga treba jasnije ugraditi i u Ustav i u sve druge dokumente. Hvala.